Poštovani gledatelji, dobrodošli u ZIP. Četvrti memorijal Ivana Ivančića, svojevrsni uvod u Hanžank, održat će se čak i usprkos ne baš najsjajnijoj vremenskoj prognozi. Na zagrebačkim vas fontanama, osim vrhunskih sportaša, očekuju komičari, sveučilištarci, glazbene poslastice i još mnogo toga. Bandićeve fontane trebale bi postati poprište četvrtog memorijala Ivana Ivančića, na kojem će ove godine nastupiti brojni natjecatelji u bacanju kugle u spomen na legendarnog trenera najboljih hrvatskih bacačica i bacača. Jedan od sudionika bit će i Stipe Žunić, kojeg već duže vremena muče zdravstveni problemi, ali je istaknuo kako ga to neće pokolebati. Mene je sezona ova bila, mogu reći, najteža do sada. Ta astma koju sam pokupio u drugom mjesecu mi stvarno zadavala probleme kroz cijelu sezonu. Snage je ostalo opet, eto, ima sam dobru sezonu, ne mogu se požaliti. I dvoranski hrvatski rekord, i srebro smo iz teranskih igara, i 21.36, 15 cm do mog otvorenog rekorda. Tako da je bila dobra. Mogu samo kazati da očekujem jedno dobro natjecanje. Ja sam tu na nekih 20, između 20 i 21 ove godine i to mogu i očekivati, naravno, da će tu i publika koji adrenalin tu predonese. Nonat koji je definitivno u formi od kojeg se puno očekuje je Tom Walsh, novozelanđanin čija je kugla prošle godine letjela skoro 22 metra, točnije 21 metar i 50 centimetara. Walsh je opisao što mu je toliko posebno u Zagrebu. Atmosfera je fenomenalna i to mogu reći u ime svih nas. Disciplina kugle je stvarno izvrsna. Prekrasno je biti toliko blizu publici kada čujete kako su vam blizu i kako navijaju za vas, a pritom se još pojača i glazba. Stvarno je to veliki užitak. Nekada smo mi udaljeni po 40 metara od publike i to je sasvim drugačije nego kada ste potpuno u svjetlu reflektora i to vam stvarno natjera krv da brže teče žilama. Već četvrtu godinu za redom hrvatski Caritas svojim humanitarnim karakterom daje još jednu dimenziju ovom natjecanju. Mi ovdje kroz naš program za tisuću radosti, koji ove godine vodimo pod nazivom Daruj i obraduj, skrećemo pozornost na one ljude koji su izvan fokusa javnosti, izvan fokusa medija i nas, da kažemo, običnih građana. To su naše siromašne obitelji, koje se isto tako natjecatelji, koji su borci, koji iz dana u dan nastoje si priskrbiti ono što je nužno i ostvariti dostojanstven život za svoje obitelji, za sve svoje članove. No neće na ovom natjecanju sudjelovati samo profesionalni sportaši. Naime, želeći podržati ovu humanitarnu akciju u sklopu memorijala, mnoge osobe iz javnog života bacati će kuglu, a neki od njih su... Dubravko Šimenc će bacati kuglu, također i Nikola Prkačin. Imamo stand-up komičara Vlatka Štampara. A onda će biti interesantno vidjeti kako kuglu baca sveučilišni profesor i kolumnist Nino Raspudić. A kako bi ovo sve prošlo bez sve prisutnog gradonačelnika? Kad sam vidio ove male degresije, kad sam vidio ovaj spisak koji je predsjednik Caritasa izlistao, onda znam da će biti skoro ugrožen svjetski rekord. Znači, da sam nisam bio siguran, ali sada bi mogo biti. Siguran je Bandić da će atmosfera biti fenomenalna. Trebalo je napraviti to tamo gdje smo igrali. Na goliće. Mnogo me je trebalo napraviti fontane. One kad sam ja radio su se zvale Bandićeve, sad se zovu Zagrebačke i to je dobro. U tom sazvježdju igre svjetla glazbe, a sada i kugle. Unatoč mogućoj kiši, organizatori su se spremili za sve uvjete, te su pozvali sve voljne da i ove godine posjete ovo natjecanje. Bila je prva hrvatska instruktorica vožnje, šesterostruka pobjednica Ininog ženskog relija, a uz to osvajačica nebrojnih domaćih i međunarodnih odličja. Legenda automobilističkog sporta i žena koja je inspirirala generacije, a sada se u spomen na nju vozi memorijalna slalom utrka. Mira Nikolić zadužila je zagrebački i hrvatski automotosport. Godinama je oduševljavala na stazi i to u sportu koji se često pogrešno smatra isključivo muškim. Noju čast, po šesti se puta zagrebačkom karting stazom prolomila grmljavina nabrijanih automobila. Znači, radi se o međunarodnom autoslalomu,
za prvenstvo srednje evropske zone, prvenstvo Hrvatske, otvoreno prvenstvo Zagreba. Imamo 83 prijave iz 5 zemalja i to je to. Znači, veliki interes, veliki posjet, kao što možete i vidjeti. Znači, ljudi vole Zagreb, volili su Miru Nikolić i zato su i došli. A mi smo prije same trke malo prošetali i pronašli nekoliko pilota. Uvijek očekujem dobar rezultat i vozimo uvijek na maksimumu. Sad dosta je jaka konkurencija. Kao što sam rekao, nama je primarna disciplina rally, pa onda imamo tako i pripremljene aute, pa onda ne možemo ni baš konkurirati ovoga pravim tim autima za autoslalom, ali trudit ćemo se da napravimo što bolji rezultat. A kakav auto konkretno imate? Čemu se radi? Ovo je Škoda Fabia, inače jedinstveno na natjecanju danas, budući da je unutra dizelski motor TDI, i to je uvijek dosta atraktivno ljudima. Par metara dalje sreli smo i Brankovog kolegu u nešto drugačijem vozilu, no jednako motiviranog. Vozimo slalom s ovim Peugeotom, serijska klasa, klasa 3 do 2000 kubika, i očekujemo dobar rezultat u svakom slučaju. Ne? Znači, već imate iskustva, dugo ste u reliju? Pa jedno, 17 godina. Da. Kao bi se rekao, ko početnik nekakav. Ne? A sad kako će biti, ima velika konkurencija, s obzirom da budemo vidjeli kako bude i vrijeme bilo. Pa... Kako, šta očekujete zapravo? A, očekujem, trenutno sam u poretku, u klasi 3 sam prvi, ne? Pa sad imamo dobru borbu, očekujem pobjedu u svakom slučaju, barem u klasi. A memorial Mire Nikolić nije samo oktansko uzbuđenje, ima tu i humanitarne note. Mi odvajamo dio prihoda za humanitarne svrhe, znači to je nekad smo krenuli za Gunju, pa za, osnovali smo ono, humanitarnu udrugu Bubica Trubica za malu Tinu Vidmar, pa smo prošle godine za Dubrovačke vatrogasce. Sad još nismo odlučili, vidjet ćemo kakve su potrebe, ali u svakom slučaju bit će i humanitarni prilog. Za kraj, gledateljima za jedan televizije iz Španskog stiže i jedan pozdrav. Pozdrav svim gledateljima za jedan. A s nama je danas u studiju čovjek bez kojeg cijeli ovaj slalom zapravo ne bi tako lagano prošao, ne bi bio tako lagano organiziran, i legenda zapravo automobilističkog sporta, gospodin Mato Šebalj. Dobar večer. Dobar večer. Evo, gospodine Mato, prvo idemo na samu zapravo današnju utrku. Vidim da ste donijeli sa sobom i određene rezultate. Evo, kako je sve prošlo, ko je što osvojio, koje rezultate imamo? Ovo su neslužbeni rezultati, to moram naglasiti, jer čim je utrka završila, ja sam pobrao rezultate da stignem ovdje u vaš studio. Možda je nekima iznenađenje, možda nekima nije, no pobjedu odnio naš gost iz Mađarske u prvenstvu centralne evropske zone, Martin Bognarov, prostite. Još veće iznenađenje je automobil s kojim je pobjedio, to je... Golf jedinica, dakle, automobili, ali to je samo po nazivu golf jedinica. Automobil je prepariran za ovakvu vrst natjecanja, od motora, ovjesa, unutrašnjosti automobila, i on je, evo, pokazao se vrlo, vrlo konkurentan u odnosu na sve druge, i sa više od 4 sekunde prednosti u dvije vožnje koje se zbrajaju od 3, on je pobjednik. Najbolji od naših vozača je Domagoj Belinić u Renault 5 GT Turbo, to je isto jedan povijesni automobil, ali isto pripremljen za ovakvu vrst natjecanja. Domagoj je višestruki prvak Hrvatske i njegov plasman nikako nije iznenađenje. Treće mjesto je Mario Barović iz Dubrovnika, koji je imao peh da je u trećoj vožnji njegov automobil otkazao, izgubio je drugu poziciju koju je dotad držao, na kraju je zadovoljan s trećim i pobjedom u svojoj klasi i drugim mjestom u ukupnom poretku, s velikim šansama da obrani naslov državnog prvaka. Kako ste vi, evo, osobno zadovoljni sa svime, kako je sve skupa za vas prošlo? Jeste li zadovoljni sa organizacijskim dijelom, ovim izvedbenim, sve skupa? Ovo je bila 16. Nagrada grada Zagreba autoslalomu. Bila šesta nagrada, kao što u uvodu rečeno, memorial Mire Nikolić, naše legendarne vozačice s kojom sam i ja dosta toga vozio u životu. I to je, rekao bih, za naš klub, Autoklub Delta, rutinski posao.
Imali smo danas sreće s vremenom da je kiša prestala i da je čitav dan bilo lijepo vrijeme. 79 vozača na startu, završilo ih je mislim, negdje 77, dakle većina je završila utrku. I s tog stanovišta mislim da nema razloga da ne budemo izrazito zadovoljni i u okviru onog što mi kao organizator koji radi brdske trke i relije očekuje, a nadam se da i svi posjetitelji, a naročito vozači koji su sudjelovali, su zadovoljni s našom organizacijom. Ozljeda ispadanja nije bilo. Toga u ovoj vrsti slalom je jedna od disciplina, kako ih mi zovemo, gdje se profiliraju budući vozači na vrlo sigurnom prostoru. To je karting staza u Španskom i ozljede su praktično tu nemoguće, ali je to ujedno i škola za one koji žele ići stupanj više u brzinske utrke, brdske, kružne i autoreli. Ali evo da se vratimo malo u povijest, zapravo sve skupa, cijeli slalom i događaj ide u spomen na jednu od najvećih, ako ne i najveću, vjerojatno da, najveću heroinu hrvatskog automobilizma, Miru Nikolić. Vi ste, evo zapravo rekli ste i sami, bili osobno, njen osobni i prijatelj i tako dalje. Možemo li upoznati one koji još ne znaju ko je bila Mira Nikolić? Pa zato će trebati možda malo više vremena. Evo, kratko. Dakle, Mira Nikolić je radila, bila zaposlenica naše INE, čita svoj radni vijek. Vrlo rano, tamo negdje krajem 60. godina, zavoljela je autosport. Ono što mnogi ne znaju, ona je bila jedna od prvih žena instruktorica u autoškoli. I bila je to jako dugo vremena i mnogo vozača je prošlo s njom, naučilo s njom voziti, a kasnije je davala i vožnje, trenažne vožnje onima koji nisu duže vozili ili su željeli naučiti nešto više u prometu. To je jedan dio. Drugi dio, ona je bila sportaš koja se bavila autosportom dugi niz godina sa vrhunskim rezultatima i ono što ja često ističem, potpuno ravnopravno sa muškim vozačima. Dakle, iako su ženske konkurencije postojale, iako su postojale ženska natjecanja gdje ona vrlo često pobjeđivala, ali u muškoj konkurenciji je bila izrazito, izrazito brza. I ja bih rekao da je bilo uvjeta, da je bilo mogućnosti da ju se financira i gura u svijet da bi u tom rangu ostvarila vrlo značajne rezultate. Ja sam bio dugo vremena i njen suvozač, dakle, dijelili smo sjedalo, sjedište. Bili kako je to bilo? Ona je bila jednako brza kao i ja, recimo. Ne hvalim se svojom brzinom ili rezultatima jer sam bio u sličnim uvjetima kao i ona. Dakle, nismo mogli nikad imati nekakvu podršku koja bi nas digla u nekakav vrh. Posebno relija koji smo izuzetno obožavali, pa smo se više bavili ocijensko-spretnostnim vožnjom, ali smo vozili i relije i bili smo 3 godine za redom, 1979. do 81. republički prvaci, prvaci Republike Hrvatske tada, u ukupnom poretku 1. 2 godine, a u 3. godini smo bili 2. u generalnom poretku, pobjednici klase s njezinim Audijem 60, koji je bio minimalno pripremljen, dakle gotovo serijski automobil. Isto tako smo nastupali dosta u inozemstvu. U Češkoj, Čehoslovačkoj tada, u Brnu vozio se, zvao se Continental Tour žena, ali su suvozači bili uglavnom muški. To je bio orijentacijski reli u kojem osim spretnosti je trebalo pokazati sposobnost orijentacije i snalaženja u prometu, u različitim situacijama, sa različitim zadacima i učili smo dosta dugi niz, mislim da smo 5 ili 6 godina bili uvijek negdje među prvima, ali smo zadnje 3 godine bili pobjednici u ukupnom poretku i to je bilo nešto što se pamti. Evo, kad danas pričamo o ženskom automobilizmu, jer pričamo o Miri Nikolić, na kakvim, ja vam reći, granama danas ženski automobilizam u Hrvatskoj? Pa, kao i nakon što se Mira prestala baviti, mi smo uvijek imali talentiranih žena vozačica. Više u ovakvim disciplinama kao što je autoslalom, što su ocijensko-spretnostne vožnje, što je kronometar koji se jučer vozio u Španskom, više radi financija. Ja ću se sjetiti samo Andreje Petrić, onaj kćer našeg višestrukog državnog prvaka Franje Petrića, koja je bila
imala osobine da bude jednako dobra ili čak i bolja od Mire Nikolić, a posebno zato jer je ona vozila i kružne i brdske trke i reli. Međutim, financije su je izbacile iz sporta, život je odveo na drugu stranu i nije se nikad do kraja dokazala. Danas imamo Ivu Damariju iz Pule, koja je evo i danas u generalnom poretku osvojila 12. mjesto i daleko brža 10 i više 12 sekundi od sljedeće djevojke koja je danas nastupila. A bilo ih je 6 na ovom natjecanju, sve su završile natjecanje. Dakle, postoji ta ženska disciplina. Nažalost, nemamo više nešto smo nekad imali. Imali smo prvenstvo Hrvatske u ženskom ocjenskom i autoreliju. I to je onda bilo na nekad ženskom reliju u Zagrebu. Znalo je biti i do 120 isključivo ženskih posada. Evo, ja se nadam, gospodine Šebelj, da ćete i te discipline uspjeti nekad u budućnosti vratiti. Sigurno ima zainteresiranih vozačica u Zagrebu i Hrvatskoj. A vama se zahvaljujem što ste bili naš večerašnji gost. I evo, želim vam svako dobro. Hvala vama na pozivu i pozdrav svim gledateljima za jedan. A mi idemo dalje. Najaktualnija gradska, ali i nacionalna tema proteklih mjeseci je otpad i razvrstavanje istog. Kako često voli reći gradonačelnik Bandić, Zagreb je i u tome prvi i najbolji, pa smo mi odlučili provjeriti kako to izgleda na terenu. Ponekad nailaze i na ovakve situacije, da im neki automobil prepriječi put, ali to ih neće omesti u poslu. Svatko obavlja svoj dio posla. Vozač u ovom slučaju mlade novim uređajem upravlja cijelim procesom. Za to vrijeme njegov kolega Mario pričvršćuje kuku za kontejner i dalje se sve obavlja gotovo bez njihove intervencije. To je danas evo malo modernizirano više nego prije. Pa imamo daljinski s kojim upravljamo, znači sa dizalicom s kojom dižemo spremnike. Mladen i Mario uz pomoć moderne tehnologije svakog dana u kamionu prikupljaju, a zatim odvoze papir koji se odlaže u ove plave kontejnere. Pa inače uvijek krećemo u 6, pa uvijek onda odemo frekventnija mjesta, prvo obavimo dok nema gužve. A onda nastavljaju dalje prema rasporedu. S obzirom na potrebe grada kao što je Zagreb, Čistoća je zaposlila novih 176 djelatnika, a sada ih na poslovima odvoza otpada radi ukupno 940. Konkretno, odvoz papira sa svih lokacija u Zagrebu sada se vrši jednom tjedno. Ali važna je i neophodna svijest građana. A neki imaju, neki nemaju. Tako da treba će dosta dugo vremena da se to sve posloži. Uglavnom, sve bolje i bolje, više odvajaju. Mislim da će biti u redu to. Da se situacija poboljša, pobrinuli su se iz Čistoće. Zato su početkom ove godine građanima na kućne adrese stigli informativni letci koji se tiču odvajanja i prikupljanja otpada, a održane su i javne tribine o tim temama. Nije lako zagrebačkim podstanarima. Ako u metropoli želite živjeti, to ćete morati masno platiti. Naime, oni koji traže stan već su navikli na garsonjere po 300 eura plus režije, a nije rijetkost ni da se odbijaju obitelji s djecom. A do prije svega 5 godina situacija je bila bitno drugačija. Za sada je najpovoljniji kvart za najam stana u gradu Dubrava, no i tamo su cijene odletile u nebo. Podizanje cijena najma stana komentiraju nam naši i vaši sugrađani. Evo kaže statistika, u posljednjih nekoliko godina cijene najma stanova u Zagrebu su skočile astronomski. Znači, za jedno 250 eura su skočili najmovi stanova u Zagrebu. Što mislite, zašto je to i šta mislite o tome? Pa ne znam zašto je. Najam stana, zašto je skočio tako puno, ne znam pojma, stvarno. Vi možete dignuti cijenu na 5000 kuna, pa očito je neko platiti, nekom plati, ne? Pa mislim da nije opravdano i ne znam zašto to ljudi tako imaju velike prohteve, trebaju razumjeti druge ljude koji trebaju stana, nisu u prilici da imaju svoje vlastite. Što mislite, što stoji iza toga? Pa ne znam, ljudi su nekako... žele na lak način doći do novca, eto, ne misle o drugome. Previše misle samo na sebe. Pa ništa, lijepo, treba preseliti u Austriju svi, pa nek vladaju u Hrvatskoj, nek žive u Hrvatskoj. Ovi što su to i napravili. A šta mislite, da je upravo to sljedeće pitanje, što stoji iza tog da su cijene tako skočile? Lopovi, mafija, politika i sve to ostalo. 2-3 tisuće kuna plaća, pa ti živi. I onda se čudeš što narod seli. Odakle? Iz Osijeka. Odlično, možemo onda usporediti. Možemo onda još bolje usporediti. Kažemo, cijene u Zagrebu su nevjerojatne. Kakva je situacija uopće u Osijeku? Pa nisam upućena, zato što nemam potrebe se informirati, interesirati o toj temi, pa onda, evo, ne znam stvarno. Što se tiče, znam da kuće i stanovi drugačije kotiraju,
da cijene kuća pada, stanovi rastu, to znam, ali koliko rastu, to ne znam. Kako biste se osjećali evo, da morate dijete poslati u Zagrebu na studiju, a znate da je stan jedan od najjeftinijih, da će vas doći znači, oko 350 eura? Možda. To je uskraćivanje nekih prava. Ja smatram da bi jedna početna plaća bar trebala biti 5000, ono bar za jednoga, jer ono trebaš ono, i izaći i u kino neki put i tako. I priuštiti si stan. I priuštiti si stan i ovak, još nešto. I odjeću i obuću i još ako imaš familiju, to ti puno dođe. Ništa ne mislim. Znam da su postanari u lošoj, lošoj poziciji. Da. A mislite da je to opravdano baš da su toliko cijene? Nije. Mislim da nije. Ja sam nekad bila podstanar. Kakve rupe ljudi znajmiju, to je sramota. Što mislite, do čega? Skupo. A vjerojatno to mogu. Da, valjda je velika potražnja. Vjerojatno zbog toga. A za nekog je dobro, onaj koji iznajmljuje njemu je dobro. A onaj koji unajmljuje njemu nije. Normalno. Ne znam da bi neke reći. Ne znam šta bi rekao. Ja već kupujem jedan stan, bi te li kupit manji? Ima, pa bi ovaj drugi iznajmljiva i tako. Pa evo, kad ćete iznajmljivati stan, što mislite koliko je neka realna cijena? A to zavisi, je li on namješten, nije namješten, na kojem je katu, lokacija, sve to igra ulogu. Da se pita gradonačelnika Bandića, sva djeca u Hrvatskoj imala bi besplatne udžbenike. To će uskoro i zatražiti. A kako grad Zagreb ne pomaže samo stanovnicima u metropoli, tako su i djeca u Petrinji dobila svoj udžbenik. Prema vladi ići da svi roditelji u Hrvatskoj koji su kupili udžbenike, vlada osigura 250 milijuna kuna i da im se refundiraju pare. To, ja ću biranim riječima reći što je to, da oni nemaju besplatne udžbenike. Mogu bi puno grublji. Reći ću, to nije dobro. Hoće li to zaista tako biti, vidjet ćemo. No ono što znamo je da je osim 100.000 učenika osnovnih i srednjih škola u metropoli, besplatne udžbenike dobilo je 1640 učenika koji pohađaju 5 osnovnih škola u Petrinji. Ukupna vrijednost toga je oko 920.000 kuna, no za roditelje petrinskih učenika to je neprocjenjivo. Ove školske godine upisali smo 590 učenika, 3 prva razreda, ostali smo znači na istom broju prvašića i evo danas smo sretni jer ćemo i ove godine dobiti besplatne udžbenike. Koristit ćemo udžbenike koje smo prošle godine koristili i dio koji je pohaban dobili smo evo od grada Zagreba. Donacija udžbenika samo je jedan od načina da se pomogne gradu koji je stradao u Domovinskom ratu. Kao spomen na sve poginule, nestale i umrle hrvatske branitelje te razaranje grada Petrinje u rujnu 1999. na Trgu hrvatskih branitelja otvoreni su 14. petrinski sportski susreti branitelja. Evo, danas smo na Trgu hrvatskih branitelja koji je na neki način devastiran. Znači, hrvatski branitelji su ti koji su doživjeli jednu ogromnu nepravdu, ali i grad Petrinja. Grad Petrinja želi kroz sve ono što moramo artikulirati, kroz institucije, a to je i Sabor, da dobijemo ono što smo imali, jer se ovdje stvarala domovina. I domovina ima svuda, samo je najmanje ima tamo gdje se stvarala. Ne znam da li znate da je Petrinja, što civilni, što ratni žrtava, dala preko 600 ljudi poslije Vukovara, grad koji je najviše stradao u Domovinskom ratu. I zato treba uvijek se nakloniti braniteljima, nakloniti se Petrinkama i Petrincima i pomoći koliko možemo. Suradnja ova dva grada nastavit će se i dalje i to kroz Petrinsko-Zagrebačku kuću Sunca na Krku, u kojoj bi ljetovale sve skupine koje si ne mogu priuštiti odlazak na more. Koliko god da se Zagreb razvija, društvenih će sadržaja negdje uvijek manjkati, a kada se nešto tako i uoči, onda treba nešto i poduzeti kako bi se stvar promijenila na bolje. Upravo jedan takav primjer mi smo pronašli na Vrbanima. Gospođa Irena pravi je borac i to je na Vrbanima, ali i dalje na široko poznato. Ona i njezina udruga Vestigium pravi su kvartovski društveni centar. Nalazimo se u prostoru udruge koji se nalazi na Rudeškoj 142 sa dvorišne strane. Gledamo tu na jedan parkić, na jedan trgić koji je zapušten i ljudi se na njemu ne okupljaju. Nemamo nekakvih sadržaja poput doma zdravlja, tržnice, knjižnice.
ali imaju hrpu dobre volje, motivacije i želje za promjenom, pa umjesto da čekaju da im grad sve napravi za njih, oni su stvar uzeli u svoje ruke. Svakoga dana u tjednu ovdje je stoga prilično veselo. Mi smo svoj prostor i kao svoje članove pozvali OPG-ove, male, lokalne, koje uzgajaju hranu na ekološki način. I ljudi od njih nabavljaju hranu na način da ponedjeljkom naručuju, pa im dolaze ovdje te zelene košarice, a srijedom i subotom organiziramo baš tržnicu. Na kojoj mogu pronaći ovo? Znači, ovak nešto ne bi moglo završiti u prodaji jer bi bilo otpisano. Tu imamo jednu mrkvu. Kao druga ili treća klasa, zapravo ovo je najfinija mrkva što ju možeš naći igdje, ne? Ili recimo ovakva cikla isto sigurno nikad ne bi došla u dućane, a to je zapravo najzdravije nešto što se može naći uopće na tržištu. Isto tako ove male breskve vinogradarske, tog po dućanima nema. Prednosti eko prehrane, umrežavanja malih proizvođača i uopće dostupnosti takvih proizvoda uvjeravaju nas u udruzi od neprocjenjive su važnosti. Pa bitna je dobra volja, ništa drugo. Super mi je kad moj muž razgovara sa svojim prijateljem na kavi kao: stari moj, koliko mi trošimo u dućanu, moja žena stalno ovo, ono, nešto. On veli: moja uopće ne ide u dućan. Mi jedemo sve kao s placa, sa tog našeg organiziranog. Sve jedemo svježe, domaće, što više se trudimo jednostavno jesti to, prirodnu hranu. No nisu ovi gastro žici ni izbliza sve što ovaj društveni centar na Vrbanima nudi. Ovaj tjedan imamo, znači, ponedjeljak, srijedu i subotu koji su posvećeni OPG-ovima. Imamo radionice plesne za djecu, bit će i radionica šivanja, radionice crtanja. A nije rijetkost ni da djeca iz obližnjih zgrada baš ovdje slave svoje rođendane. I eto primjera kako se jednom pravom inicijativom može napraviti puno za svoj kvart. Da se jednostavno više druže, da se ljudi više upoznaju, da je hrana uzgojena tu blizu lokalno, da imaju nekakve urbane vrtove, da razmjenjuju stvari umjesto da kupuju nove. I mi djelujemo kao jedno središte u kojem ljudi upravo to mogu doći ovdje i dobiti savjet kako pokrenuti jednu takvu inicijativu. A za kraj stiže vam i još jedan pozdrav. Ovoga puta od malog eko proizvođača koji baš ovdje svaki tjedan donosi svoje proizvode. Pozdrav gledateljima za jedan. Nakon tjedana i tjedana sparnog, suhog i vrućeg vremena, ljeto ide svome kraju. Temperature su se spustile, stigla je kiša, zapuhao je vjetar koji u sebi nosi onaj dobro poznati jesenski miris. A naše su kamere prošetale gradom, gdje su naišle na popriličan broj, pogađate, kišobrana. Do kraja dana očekuje nas pretežno oblačno, povremeno može biti kiše ili pljuskova, vjetar slabe, najviša dnevna temperatura između 21 i 24 celzijeva stupnja. Sutra izmjena oblaka i sunca, mjestimice još može biti malo kiše ili kratkotrajan pljusak. Vjetar većinom slab, jutarnja temperatura od 16 do 19, a najviša dnevna do 25 celzijevih stupnjeva. I bilo bi to sve u ZIP-u. Ostanite uz program Z1 televizije. Doviđenja.